papa, svaki papa u svom redu, je glava lažne crkve, koja je njegovo tijelo. Baš kao što je Krist Isus glava prave crkve, koja je njegovo tijelo. To je jako važno da razumijete taj koncept, to je biblijski koncept. Budući da je glava predstavnik tijela i njena usta govore za tijelom, i onda to utvrđujemo, što je i za očekivati, da se na to obilježje Antikrista dosta ukazuje u Svetom pismu, u Bibliji. Tako nam je recimo u knjizi proroka Daniela u 7. poglavlju, recimo 8., 11. i 25. i u Otkrivenju u 13. poglavlju, 5. i 6. retku, posebno skrenuta pažnja na usta Antikrista kao njegovu vodeću karakteristiku. Evo, možemo malo se to zajedno pogledati. Znači, otvorimo najprije knjigu proroka Daniela, 7. poglavlje. Dakle, Daniel 7. poglavlje, pogledajte ovdje u 8. retku je on prikazan kao taj mali rog i kaže, na tome rogu bile su oči kao oči čovječe i sad zapazite što kaže, i usta koja govore nešto veliko. Dalje, pogledajte 11. redak. Kaže, tada sam to gledao zbog zvuka teških riječi koje je rog govorio. I 25. redak. Kaže, i govorit će teške riječi protiv Svevišnjega i razarati svete Svevišnjega. I rekli smo Otkrivenje, 13. poglavlje. Dakle, Otkrivenje, 13. poglavlje. Čitamo 5. i 6. redak. Gdje stoji, kaže, i dana su joj toj zvijeri, koja dakle simbolizira papinstvo, usta koja govore velike stvari i hule, zapazite. I kaže isto u 6. retku. I otvorila je svoja usta za hulu protiv Boga, da huli ime njegovo i šator njegov i one što prebivaju u nebu. Ako se vratimo na Daniela, na onaj opis, vidjeli ste, Daniel kaže da je taj rog kojeg je on vidio u toj viziji imao oči kao oči čovječije. To je simbol inteligencije i dalekovidne razboritosti. Taj rog je trebao biti različit od svih drugih sila. Naime, trebao je biti još mudriji, još lukaviji od drugih carstava koja su pokušavala vladati svijetom. Njegova sila je trebala biti sila ustiju, dakle govor, vođen svojim očima, dakle spoznaja, umjesto fizičkih sila. I gledajte, svatko tko je iole dobro upoznat sa poviješću papinstva, ne može poreći da su ove ilustracije korištene u Bibliji i u Danilu i u Otkrivenju da prikažu njegovu moć i metode izrazito dobre. Ne bi trebalo zaboraviti da su to simbolični izrazi koji opisuju karakter i tvrdnje simbolične zvijeri ili vladavine i roga ili sile iz stare rimske zvijeri ili carstva, jer ta četvrta zvijer koju je dakle Daniel vidio prema Danielu 7. poglavlje, zapravo je simbolizirala rimsko carstvo. U nekim pogledima papinstvo je bilo nova vladavina, dakle kao takva je i prikazano u Otkrivenju u 13. poglavlju, 5. i 6. retku. Dakle, bilo je nova vladavina ili zvijer, različita od starog rimskog carstva. A opet u drugim pogledima ono je bilo, kako Daniel opisuje, rog ili sila među drugima iz tog carstva, koje je na neko vrijeme držalo vrhovnu kontrolu iznad drugih rogova ili sila. Ono je prikazano u simbolu sa oba ova stajališta, kako bi ga se skroz moglo locirati i označiti, vidite. Antikristove visokozvučne riječi o kojima se govori i u Danilu i u Otkrivenju
ili huljenja pokrivaju cijelo razdoblje njegove duge karijere. Izrazu huljenje u našim je danima dato obično nepristojno značenje, kao da je jedino povezan sa najviše vulgarnih oblika, proklinjanja i psovki. Međutim, u svom pravom značenju riječ hula je primjenjiva na bilo koju uvredu nanešenu Bogu. Bouvier je definirao ovako, citiram: huljenje znači pripisati Bogu ono što je suprotno njegovoj prirodi i što mu ne pripada, i nijekati ono što mu pripada. Da je to zaista tako, možete evo gledati sami na internetu, pogledajte Websterov cjeloviti riječnik pod naslovima huljenje i bogohulno, ukoliko je ta publikacija dostupna na vašem jeziku. I kao dokaz da je to smisao u kojoj se riječ hula koristila u Svetom pismu, zapazite način na koji je koristio naš gospodin i farizeji tu riječ. Pogledajte molim vas Evanđelje po Ivanu 10. poglavlje. Dakle, Evanđelje po Ivanu 10. poglavlje. Reci 33 i 36. Dakle, reci 33 i 36. Ivan 10. poglavlje. Židovi su mu odgovorili rekavši: za dobro djelo te ne kamenujemo, nego zbog hule, jer ti, premda si čovjek, praviš sebe Bogom. Isus im je odgovorio prema 36. redku: kako vi govorite onomu koga je Otac posvetio i poslao u svijet, huliš, jer sam rekao sin sam Boži. Također, kad nađete vremena, možete pogledati i tekst u Evanđelju po Marku u 14. poglavlju, recima 61 do 64. E sad, sa tom ispravnom definicijom huljenja pred nama, kako mora biti očito čak i najobičnijem umu da su papinske visokozvučne riječi i hvalisave tvrdnje sve bile hula? Uspostava krivotvorenog Božijeg kraljevstva bilo je kleveta na Božiju vladavinu, grozno svetogrđe, pogrešno predstavljanje njegove osobnosti i plana i riječi. Božja osobnost, naime njegovo ime, je bilo pohuljeno sa tisućama monstruoznih edikata ili odluka, bula i papinskih naredbi izdanih u njegovo ime dugom linijom onih koji su tvrdili kao namjesnici da predstavljaju njegovog sina. I Božji šator, prava crkva, bila je pohuljena sa tim od strane tog lažnog sistema koji je tvrdio da je zauzeo njeno mjesto. Koji su, znači, tvrdili da su njeni vjerni bili pravi i jedini šator ili crkva Božja. No moramo dopustiti povijesti da nam kaže nešto više o tim visokozvučnim riječima, tim pogrdnim pretpostavkama koje su uzastopni pape, znači jedan za drugim, kao poglavari Antikrista, izgovorili i odobrili. U dijelu naslovljenom Papa Kristov namjesnik, poglavar crkve od proslavljenog rimokatolika Monsignora Capella, ima lista od ništa manje nego 62 bogohulne tvrdnje, ili odnosno titule bolje reći, koje su bile primijenjene na papu. I valja zapaziti da to nisu bile samo mrtve titule iz prošlosti, jer one su bile uređene od jednog živućeg, najistaknutijeg papinskog pisca. I mi ćemo vam sada citirati tu listu kako slijedi. Pažljivo slušajte. Najbožanstveniji od svih poglavara, sveti otac očeva, vrhovni pontif nad svim prelatima, nadglednik kršćanske religije, glavni pastor, pastor nad pastorima, Krist pomazanjem, Abraham po patrijarhatu, Melkizedek po redu, Mojsije u autoritetu,
Samuel u sudskoj službi. Prvosvećenik, vrhovni biskup. Knez biskupa. Apostolski nasljednik. Petar u moći. Nosilac ključeva kraljevstva nebeskog. Imenovani pontif sa ogromnom moći. Kristov namjesnik. Suvereni svećenik. Poglavar svih svetih crkava. Poglavar univerzalne ili katoličke crkve. Biskup biskupa, to jest suvereni pontif. Vladar doma gospodinovog. Apostolski gospodin i otac očeva. Glavni pastor i učitelj. Liječnik duša. Stijena koju neće nadvladati ponosna vrata pakla. Nepogrešivi papa. Poglavar svih svetih svećenika Božih. Uz ovaj dugi popis titula, od kojih su ovo samo neke, autor, dakle, taj proslavljeni rimokatolik Monsignor Capelli, daje sljedeće citate iz pisma kojeg je napisao sveti Bernard, opat iz Clairvauxa, papi Eugeniju III. 1150. godine naše ere. Citirat ćemo to što je o njemu napisao. To glasi ovako. Tko si ti, veliki svećenik, vrhovni biskup? Ti si knez biskupa, ti si nasljednik apostola, ti si Abel po prvenstvu, Noa po vladavini, Abraham po patrijarhalnom poretku, po redu Melkizedek, po časti Aron, po autoritetu Mojsije, Samuel po sudskoj službi, Petar po moći, Krist po pomazanju, zapazite. Ti si onaj kojem su dali ključeve neba, kojem su ovce povjerene. Postoje zaista drugi čuvari vrata neba i drugi pastiri stada, ali ti si najslavniji, u tolikoj mjeri što si prije svih njih naslijedio oba imena na drugačiji način. Moć drugih je ograničena sa određenim granicama, tvoje se protežu čak i nad one koji su primili autoritet nad drugima. Ne možeš li stoga, kad se zato pojavi razlog, zatvoriti vrata neba biskupu, svrgnuti ga sa biskupske službe i predati ga Sotoni? Stoga je tvoja prednost nepromjenjiva kako u ključevima koji su ti povjereni, tako i u ovcama koje su povjerene tvoje brizi. Kraj citata. E vidite, sve te bogohulne, laskave titule bile su primijenjene na rimske pontife i prihvaćene sa ugodnošću i označenim zadovoljstvom kao one koje im sa pravom pripadaju. Postoje još mnogi, znate, dakle, te stvari o kojima bih još mogli, dakle, govoriti. Te bogohulne tvrdnje. Što se tiče toga, mi ćemo evo u nastavku vidjeti dalje također ta proročanstva i iz Otkrivenja i iz Daniela, kako je dakle Antikrist ratovao sa svetima i kako mu je bilo dano da ih pobjedi. Dakle, sve to već pomalo možete ako ste slušali prethodne dijelove ove serije, dakle već se vidite nazire, jel? Znači da se proročanstvo iz druge Solunjanima, drugo poglavlje, ispunilo, jel? I što je znači onda potvrda da mi sa pravom onda možemo tvrditi da je dan gospodinov došao, jer se onaj prethodni preduvjet, znači veliko otpadanje i čovjek grijeha, ispunio. No o tome ćemo više govoriti u nastavku ove zanimljive serije proučavanja. Hvala vam na pažnji.